želim se zahvaliti ministru poljoprivrede, još jednom pokazao zapravo da se stvari rješavaju na terenu, a ne u Zagrebu. Ovo je hvale vrijedan projekt gdje ministar zapravo prođe čitavu Hrvatsku, pa evo danas je Ličko-senjsku županiju i na neposredan način se zapravo uvjeri u probleme OPG-ova i zapravo kompletnog resora koje on pokriva. Mislim da je isto tako dobra stvar zato što da se promovira znači domaća proizvodnja i što je ministar rekao u centrima se može kupiti domaći proizvod i tako se samo može poticati domaća proizvodnja. Pa mislim da je to pozitivno zato što će sigurno mnogi proizvođači se više okrenuti na tu proizvodnju i registrirati svoje proizvode kao domaće proizvode, pa će dobiti prepoznatljivost na tržištu od strane kupaca. Želim se jednako tako zahvaliti zbog toga, evo u Lici imamo prvi put više grla stoke, ovaca, krava, svinja, pčela nego što je to bilo prije rata, što znači da je na način da iskontrolira da nema u vrijeme zapravo za poticaje, da nema nekakvih malverzacija. Tu je ministar vrlo odlučno reagirao i kao što je rekao, na ovim područjima su bile malverzacije, ali ne ljudi iz Ličko-senjske županije, već izvan ove županije. I to je rezultiralo najvećim brojem grla stoke na području Ličko-senjske županije.